svega pokrenuti mlade da se informišu o mogućnostima učešća u javnom životu i procesima donošenja odluka. Željela bih ovdje da vam dam možda jedno pojašnjenje. Kada nas iz medija pitaju kako vidimo dosadašnji položaj mladih u donošenju odluka ili kada govorimo o politikama, onda možemo reći da mladih ima u politici, ali ne tamo gdje se govori o omladinskim politikama, ili bar ne dovoljno. U periodu zadnjih godina od kako postoji na institucionalnom nivou Uprava za mlade i sport, prije toga Kancelarija za mlade, ovaj problem se rješava i čini mi se da stvari svakako drugačije stoje, na dobrom smo putu, ali je nešto na čemu treba i dalje raditi i, kao što sam rekla, uključivati mlade. Mladi su, vidjeli smo u nekim najskorijem periodu, vrlo aktivni kada se tiče političkog aktivizma, ali to su one margine učešća i aktivizma kada oni služe kao volonteri za diljenje nekog propagandnog ili informativnog materijala, ali to nije prostor gdje mladi donose odluke. Mi želimo da otvorimo upravo ova druga vrata, gdje će mladi imati prostor da se njihov glas čuje kada se govori o potrebama mladih, o problemima mladih, kada se govori o tome koja su te rješenja koja bi mladi predložili za neke druge oblasti.